Dragi prijatelji, dragi gosti Dubrovnika, iskoristio bih ovu priliku da se u svoje osobno ime, u ime turističke zajednice grada, u ime grada Dubrovnika, svih građana grada Dubrovnika, zahvalim Večernjem listu i njihovoj vrlo stručnoj komisiji koja nam je dodijelila šampion turizma. Veseli nas da je to danas, na Svjetski dan turizma, kada slavimo i želimo se posebno posvetiti ljudima koji imaju posebne potrebe i koji ima dostupnost bilo koje destinacije, pa ni Dubrovačke, nije moguće. Mi smo stvarno turistički grad. Grad koji od prvog do zadnjeg stanovnika, ne samo u našem gradu, nego u našoj destinaciji, živi turizam. Ja bih se zahvalio i našem simfonijskom orkestru na prelijepom koncertima koji su dali kroz cijelu godinu, na festivalu koji su završili pozno ljeto, najavljeno novom i večerašnjem koncertu. Mislim da zaslužuju svaku pohvalu jer govore da grad bez kulture, grad bez glazbe ne može biti ni turistički grad. Znači su rezultati impresivni. U zadnjih 8 godina smo ostvarili duplo veći broj noćenja i duplo veći broj dolazaka. Ove godine ćemo imati i 1 milijun dolazaka, pred 8 godina samo 500 000. Ali naravno, to nas ne zadovoljava. Ono što želimo i na dobrom smo putu, želimo biti najkvalitetnija, najsadržajnija cjelogodišnja destinacija na Mediteranu. Hrvatsku mi poštujemo, volimo, mi smo sastavni dio Hrvatske, kao što je rekao gospodin Ivičić, glavni brend Hrvatske. Ali mi se jednostavno želimo takmičiti sa najboljima i zbog toga želimo živjeti cijelu godinu, želimo osim filmskih spektakla, zime, svega onoga što smo donijeli u protekle godine, kulture koje nastavno raditi, razvijati grad u kome o turizmu nećemo govoriti o djelatnosti, nego ćemo govoriti o industriji slobodnog vremena. Da li je to kultura, zabava, užitak, sve ono što ide u slobodno vrijeme i zbog toga cijenimo svakog od vas. Još jedan put, hvala lijepa Večernjaku, hvala lijepa Hrvatskoj turističkoj zajednici. Zahvaljujemo gradonačelniku.